Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Milost Gospodina našega Isusa Krista, ljubav Boga Oca i zajedništvo Svetoga Duha sa svima vama. I s Duhom Tvojim. Braćo i sestre, dragi vjernici, u ovaj dan Gospodnji okupljen je oko Gospodina Isusa, povezan jedni s drugima u duhu molitve, kao i ovim medijem, uputimo mu svoje molitve. Molimo za nas, molimo na naše vlastite nakane i potrebe, kao i na nakane i za potrebe cijele naše Hrvatske katoličke zajednice, našega naroda i cijele crkve. Molimo i za pojedinačne nakane, molimo za pokojnoga Matu i Peru Pavlović po nakani kćeri i sestre Ive Ujica i njezine obitelji. Molimo o godišnjici smrti i za pokojnoga Matu Polekubića Šerifa po nakani supruge Anke i djece. Kada se na početku svete mise sabiremo i kada pokušavamo sagledati svoj život, može nam biti i neobično izgledati da nas u ispitivanju naših grijeha Božja riječ upućuje da razmislimo što smo sagriješili mišlju. Je li uopće moguće da nekoga povrijedimo mišlju? Da kako zlo time mogu učiniti? Danas nam Božja riječ govori upravo o tome da trebamo čuvati svoje srce i svoje misli čistima od svakoga zla. Pa će onda i naša djela biti čestita. Ta iz dobrih namisli izlazi dobro i zlih zlo. Gospodine, stvorilo se nas na svoju sliku, sebi slične. Neka naše misli slijede Tvoju riječ, neka naše misli slijede Božje zapovjedi, a za sva odstupanja i prijestupe iskreno se pokajemo i molimo Gospodina Boga za oproštenje. Ispovjedam se Bogu svemogućemu i vama, braćo i sestre, da sagriješim vrlo mnogo, mišlju, riječju, djelom i propustom. Moj grijeh, moj preveliki grijeh. Zato molim blaženu Mariju, vas da jesu, sve anđele i svete i vas, braćo i sestre, da se molite za me Gospodinu Bogu našemu. Smilovao nam se svemogući Bog, otpustio nam grijehe naše i priveo nas u život vječni. Oh.
nose. Bože, sav si svoj zakon sveo na ljubav prema tebi i bližnjemu. Daj da vršimo tvoje zapovjedi i postignemo vječni život. Po Gospodinu našemu Isusu Hristu, Sinu tvome, koji s tobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga Bog, osvenije kevi. Predbacuje nam prijestupe protiv zakona i spočitava kako izadosimo odgoj svoj. Pogledajmo jesu li istinite riječi njegove i stražimo kakav će biti njegov slušetak. Jer ako je pravednik Božji sin, on će se za njim zauzeti i izbaviti će ga iz ruku neprijateljskih. Zato ga iskušajmo porukom i mukom da upoznamo blagost njegovu i da prosudimo strpljivost njegovu. Osudimo ga na smrt sramotnu, jer će mu, kako veli, doći izbavljenje. Riječ Gospodnja. Bogu hvala. Bog krijepi život moj. Bog krijepi život moj. Spasi me, Bože, svojim imenom i ako ću svojom izborim pravdu. Poslušaj, Bože, moju molitvu i usliši riječi usta moji. Bog krijepi život moj. Oholice usta doše na me i moj život traže silnici. Na Boga se ne osvrću. Bog krijepi život moj. Evo, Bog mi pomaže. Gospodin krijepi život moj. Od srca rado ću ti žrtvovati, slavit ću ti ime Gospodine, jer je dobrostivo. Bog krijepi život moj. Čitanje poslanice svetoga Jakova apostola. Predragi, gdje je zavist i svadljivost, ondje je nered i svako zlo djelo. A mudrost od ozdobu najprije čista je, zatim mirotvorna, milostiva, poučljiva, puna milosrđa i dobrih plodova, postojana, nehinjena. Plod se pak pravednosti u miru sije onima koji tvore mir. Odakle ratovi, odakle borbe među vama, za ne odavle od pohota što bojuju u udovima vašim. Žudite, a nemate, ubijate i klepite, a ne možete postići, borite se i ratujete. Nemate jer ne ištete, ištete, a ne primate jer rđavo ištete, da u pohotama svojim potratite. Riječ Gospodnja. Bogu hvala. Ubit će ga, ali će on ubijen nakon tri dana ustati.
No oni ne razumješe te besjede, a bojahu ga se pitati. I dođeš u Kafarnaum. I već u kući upita ih, što ste putem raspravljali? A oni obukoše, jer putem međusobno razgovaraju o tome tko je najveći. On sjede i dozva, a na 12-oricu te im reče, ako tko želi biti prvi, neka bude od svih posljednji i svima poslužitelj. I uzme dijete, postavi ga posred njih, zagrli ga i reče im, tko god jedno ovakvo dijete primi u moje ime, mene prima. A tko mene prima, ne prima mene, nego onoga koji mene posla. Riječ Gospodnja. Slava tebi, Hriste. Braćo i sestre, evo i danas gledamo Isusa kao istinskoga i pravoga učitelja svojim učenicima. Zapravo i najveći razlog njegovog okupljanja učenika i izbor 12 apostola je bio taj da od njih stvori jezgru zajednice koja će nastaviti navještaje radosne vijesti spasenja za sve ljude, radosne vijesti koja je po Isusu ušla u ljudsku povijest. Apostoli su stalno sa Isusom. Oni ih poučavaju, tumači im tajne kraljevstva Božjega. Više puta ih Isus poziva da ostave sve svoje planove i želje, da se u vjeri potpuno predaju nebeskome Otcu i njegovome planu, baš kao što je i on sam učinio. A oni nešto malo razumiju, više ne razumiju, ponešto ih povlađuju, ali i dalje su u svome svijetu želja i ambicija. I dok im Isus upravo govori i tumači kako sin čovječi treba ići putem križa i muke do potpunoga predanja u smrti na križu, oni nakon pouke raspravljaju tko je od njih najveći, kome je pripada najčasnije mjesto u kraljevstvu koje iščekuju. Isus opet nije ljut, nije ni razočaran u njih. On je beskonačno strpljiv i ponovno ih poučava. Ponovno ih poziva na put potpunog nasljedovanja. Nasljedovanja na putu križa. Veličina pred Bogom je u jednostavnosti i nevinosti, u čistoći srca. Sve to je jedino moguće naći kod djeteta koji nije iskvareno. Zato Isus uzima dijete i stavlja ga u njegovu sredinu kao primjer veličine pred Bogom. Na posljednjoj večeri Isus im ponovno drži lekciju prvenstva kada učenicima pere noge. Tu zapravo potvrđuje svoju pouku. Ko hoće biti prvi, neka bude sluga svima. Iako im nitada sve nije bilo jasno. Nakon uskrsnuća i silaska Duha Svijetoga nad učenike, sve što im je Isus govorio i u čemu ih je poučavao, dolazi zapravo na svoje pravo mjesto. Tek tada su shvatili što je značila Isusova pouka u potpunom predanju i nasljedovanju. Tek tada su ušli u punu tajnu križa, preuzimajući svoj križ i nasljedujući Isusa do kraja. Svi oni su kasnije spremno položili svoje živote za svjedočanstvo vjere u vječni život. Nestalo je strah, samo želja da se što više suobliče svome učitelju i spasitelju, kako po križu, a tako i po proslavi. Kao što je Isusa vodila jedino ljubav prema nama ljudima i našem spasenju, tako su i učenici, tako i Božjom ljubavlju, živjeli tu ljubav prema svijetu, a samim time i prema Bogu. Evo i nama danas Isus isto govori, poučava nas. Želimo li biti prvi, trebamo služiti. Zbog čega? Zbog ljubavi Kristove koja je u naša srca izlivena i koja je također i u nama. Tako i za nas ljubav trebala biti prvo i osnovno načelo djela.
želimo ljubiti bližnje onako kako nas Bog u Hristu ljubi. Zato služimo. Znadimo da služeći braći i sestrama služimo Bogu. Služeći zapravo unosimo radost u živote svojih bližnjih i u svoj vlastiti život. Stvoreni smo da budemo izvor radosti ljudima. Znadimo da je to ono blago koje niti mulja cijede, niti rđa nagriza, niti lopovi kradu. Kad je služenje potaknuto ljubavi, onda je to najviše što možemo ovdje na zemlji činiti. Da i Krist je to isto činio. Vjerujem u jednoga Boga, Oca svemogućega, Stvoritelja neba i zemlje, svega vidljivoga i nevidljivoga, i u jednoga Gospodina Isusa Krista, jedinorođenoga Sina Božjega, rođenog od Oca prije svih vjekova, Boga od Boga, svjetlo od svjetla, pravoga Boga od pravoga Boga, rođena, nestvorena, istovjetna s Ocem, po kome je sve stvoreno, koji je radi nas ljudi i radi našega spasenja sišao s nebesa i utjelovio se po Duhu Svetom od Marije Djevce i postao čovjekom. Raspet također za nas, pod Poncijem Pilatom, mučenim i pokopan. I uskrsnuo treći dan u Svetom Pismu. I uzašao na nebo, sjedi s desne Ocu. I opet će doći slavi suditi žive i mrtve. I njegovu kraljevstvu neće biti kraja. I u Duha Svetoga, Gospodina i životvorca, koji izlazi od Oca i Sina, koji se s Ocem i Sinom skupa časti i zajedno slavi, koji je govorio po prorocima. I u jednu svetu katoličku i apostolsku crkvu ispovijedam jedno krštenje za oproštenje grijeha i iščekujem uskrsnuće mrtvi i život budućega vijeka. Amen. Braćo i sestre, utecimo se Bogu Ocu usrdnim molitvama, kako bismo mogli i znali u svemu nasljedovati njegovoga Sina Isusa. Recimo zajedno, Bože, usliši naše molitve. Bože, usliši naše molitve. Tvoja je crkva potrebna velikih milosti kako bi ozdravila od mnogih rana koje su joj nanesene, podari je milost ozdravljenja i vodi je putem spasenja, molimo te. Bože, usliši naše molitve. Tvoji su nam pastiri više nego ikad potrebni da nas upute u Tvoju istinu, podari im zdrav razum i otvoreno srce, kako bi istinski živjeli i navještali Tvoju riječ u ovim izazovnim vremenima, molimo Te. Bože, usliši naše molitve. Svijet je ranjen mnogim bolestima i teškim vremenskim nepogodama. Podari ljudima snage da u tom sveopćem metežu mogu čuti Tvoju riječ, molimo Te. Bože, usliši naše molitve. Mnogi ljudi ne gledaju na druge srcem, već očima. Podari nepristrano srce kako bi u drugima mogli vidjeti da su Tvoja ljubljena djeca, molimo Te. Bože, usliši naše molitve. Tvoj je Sin pozdravljao bolesne, kako tjelesno, tako i duševno. Podari svima koji brinu o bolestima, da uvijećeni Tvoja ne zaboravi na njeg za dušu, molimo Te. Bože, usliši naše molitve. Podaj nam, Oče, da vjeru malenoga djeteta za kojom čeznemo, s pouzdanjem živimo i da Ti se predajemo u svemu svome životu po Hristu Gospodinu našemu. Dobro je kruha i vino.
Oh.
Tebe zato molimo, rosom Duha svoga posveti ove darove, da nam postanu tijelo i krv gospodina našega Isusa Hrista. Kad se dragovoljno predao nam, on uze kruh tebi zahvali, razumi, i dade ga učenicima svojim govoreći, uzmite i jedite od ovoga svi. Ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isto tako, pošto večeraše uze kalež, ponovno ti zahvali i dade učenicima svojim govoreći, uzmite i pijte iz njega svi. Ovo je kalež moje krvi, novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomen. Smjerno te molimo da nas, pričesnike tijela i krvi Kristove, Duh Sveti sabere jedno. Spomeni se, gospodine, crkve svoje širom svijeta, usavršije u ljubavi, zajedno s papom našim Franjom i biskupom našim Kristoferom i sveukupnim svećenstvom. Spomeni se slugu svojih pokojnih Matej Pere Pavlović i Mate Polegubića, koje si s ovoga svijeta pozvao k sebe. Daj da oni koji su krštenjem urasli u smrt Tvoga Sina postanu dionicima i njegova uskrsnuća. Spomeni se i ostale naše braće i sestara, koji usluše u nadu uskrsnuća i svih koji preminuše u tom smilovanju, privedi svijetu svoga lica. Molim te, smiluj se svima nama, da zavrijedimo biti sudionici vječnoga života, s blaženom Bogorodicom Djevicom Marijom, s blaženim Josipom njezinim začnikom, s blaženim apostolima i svim svetima koji su živjeli u Tvojoj ljubavi da Te hvalimo i slavimo, po Isusu Kristu, Tvome Sinu. O Kristu es Kristo mi, o Kristo, Tebi Bogu Otcu svemogućemu, u jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava, u sve vijeke vjekova. Amen. Spasonosnim zapovjedima potaknuti i božanskim naukom poučeni, usuđujemo se govoriti. Yeah.
Izbavi nas, molimo Gospodine, od svih zala. Daj milostivo mir u naše dane, da s pomoću Tvoga milosrđa budemo svakda i slobodni od grijeha i sigurnosti u nereda, čekajući blaženu nadu, dolazak Spasitelja našega Isusa Hrista. Jer Tvoje je kraljstvo i slava i moć u njegove. Gospodine Isuse Hriste, Ti si rekao svojim apostolima, mir vam ostavljam, mir vam svoj dajem. Molimo, ne gledaj naše grijehe, nego vjeru svoje crkve. Daruj joj mir i jedinstvo, kako je volja Tvoja, koju živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Amen. Mir Gospodnji bio uvijek s vama.
Pomolimo se. Gospodine, Ti nas hraniš svojim potajstvima. Odgajaj nas neprestano uredbama svoga milosrđa, da plodove okupljenja donosimo i u otajstvima i u vladanju po Kristu Gospodinu našemu. Amen. Evo, poslušamo i naše obavijesti. Danas je 25. nedjelja kroz crkvenu godinu. U utorak je Sveti Matej, apostol i evanđelista. U četvrtak je Sveti Pio iz Pijatrelčine, poznatiji kao Padre Pio. U srijedu, petak i subotu su kvatre, to su posebni prosni i posni dani u crkvenoj godini. Pa evo, post se preporučuje, znači u te dane, iako nije zapovjedni, a crkva nas poziva da u te prosne dane posebno, evo, neke svoje molitve i molitve crkve upućujemo Gospodinu Bogu u jesenskim kvatrama, znači to je, gledajući na sjevernu hemisferu, posebno molimo i Gospodinu Bogu zahvaljujemo za plodove zemlje i ljudskog rada, a evo uz te molitve mi na poseban način molimo Gospodina Boga da nas oslobodi od ovoga zla koje nas okružuje, da nas oslobodi od svih bolesti i duše i tijela. Sprovod pokojne Magde Vire, koja je preminula, bit će u utorak 21.9. u 15 sati, njezinoj ćerki Jadranki, njezinoj obitelji, kao i ostaloj rodbini prijateljima, iskrena sućut. Evo, kao što smo vidjeli, nastavlja se vrijeme ovoga takozvanog lockdowna, ovih ograničenja, pa pokušajmo očuvati svoje zdravlje, zdravlje svojih bližnjih, kao i posebno očuvati zdrav razum. Uz vježbanje, uz strpljivosti, vrlo važnu ulogu ima i molitva i povjerenje u Boga, pa evo, posebno znači pokušajmo svojim molitvama nekako utjecati da ostanemo zdravi i očuvani i u duši i u tijelu od ovoga zla koje nas okružuje. A sada izmolimo Oče naš da Mariju pokovješti za naše pokojne. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Hleb nas svakodnevni daj nam danas, i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Zdravo Mario, milosti puna Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama, i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na čas smrti naše. Pokoj vječni daruj im Gospodine, i svjetlost vječna svjetla na njima, počivali u miru. Amen. Sada prignimo glave, da primimo i blagoslov ove svete mise. Gospodin s vama. Bog svake utjehe ispunio vaše dane svojim mirom i udjelio vam svoj blagoslov. Amen. Izbavio vas od svakoga nemira i učvrstio vam srca u svojoj ljubavi. Amen. Obogatio vas nadom, vjerom i ljubavlju, da plodni dobrim djelima sretni stignete u život vječni. Amen. I blagoslov Boga svemogućega, Oca i Sina i Duha Svetoga, sašao na vas i ostao vazda. Amen. Pođimo u miru. Bogu hvala. Klanjamo Ti se, presveti Gospodine Isuse Hriste, ovdje i u svim crkvama Tvojim, koje su na cijelome svijetu, i blagoslivljamo Tebe, jer si svetim križem svojim svijetom kupio. Zdravo Mario, te anđeo stigao.
Oh.